gospodinu Dominiku Mihaljeviću i svim članovima predsjedništva i predsjedniku vijeća stručnjaka. Hvala vam na vašem doprinosu, na vašoj hrabrosti i na svemu ovim pripremama koje ste napravili da bi uspjeli odraditi današnju skupštinu. Hvala vam što ste se odlučili biti dio promjena u Hrvatskoj. Kakvih promjena? Pa upravo onakvih promjena kakve nama trebaju. Kakve nam to promjene trebaju? Pa to vam govore i ovih 500.000 ljudi koji su otišli iz Hrvatske. Oni nisu otišli trbuhom za kruhom. Da, to je njihov motiv tek na trećem ili četvrtom mjestu. Koji su prvi motivi? Nedostaje pravednosti. Nedostaje jednakosti za zapošljavanje. Jednakosti u pravima, jednakosti u dodjeli zemljišta. Treba im država, kao što je rekao Dario, država koja je prijatelj svojim građanima, koja živi s njima, koja je ponikla iz njih, kao što vlast je poniče iz naroda i koja odgovara narodu i vodi brigu o njima. Kakvu mi promjenu želimo? Upravo takvu promjenu koja će učiniti da građani žele ostati u Hrvatskoj, a ne da nam 10% stanovništva ode iz Hrvatske. Želimo Hrvatsku u kojoj niko ne kopa po smeću, želimo Hrvatsku koja je iznad prosjeka u svim standardima Europske unije, a ne da toliko zaostaje za zemljama koje su bile daleko iza nas. Češka, Slovačka, Poljska. Tu nam je Slovenija kao prvi svjetionik koji moramo sustići. Neto plaće u Sloveniji su otprilike 60-80% veće u Hrvatskoj. Za to razloga nikakvog nema. Hrvatska ima niz prednosti. Luke, more, turizam, nafta, plin, poljoprivreda. Niz prednosti. Pred Slovenijom, a nismo u stanju ju stići. Zašto? Zato što naše političke elite su nesposobnije od njihovih elita. Naš narod je sposoban. Naš čovjek kad ode u bilo koju zemlju, ja sam 7 godina radio vani, uvijek je cijenjen kao stručnjak i uvijek ima uspjeh. Mi tražimo Hrvatsku u kojoj će se javno dobro štititi, u kojoj će biti sramota i nepoželjno za svakog ko krade javno dobro i ko izda javni interes. Mi tražimo Hrvatsku koja će riješiti sjene ratnih zločina i konačno nakon 33 godine pronaći nestale. Mi tražimo Hrvatsku koja je u Slavoniji neće izgraditi sustav navodnjavanja, pa platiti 100 i nešto miliona eura, pa ga 8 godina ne pustiti u rad. Šta se čeka? Da neko ko je ciljan prstom kupi zemljište pa se onda pusti navodnjavanje. Mi nećemo biti takve budale da monopole, kao što je recimo proizvodnja gnojiva, prepustimo nekome ko proizvodi gnojivo negdje u drugoj zemlji. I onda sad gnojivo, ja isto imam nekako poljoprivredno imanje otprilike 100 hektara, i sad je gnojivo 4 puta skuplje. Pa ko može takve monopole propuštati? Svi znamo da se gnojivo prodaje 500 km u krug. Dakle, mi želimo Hrvatsku koju će političke elite to prepoznat i raditi u našem ukupnom javnom interesu. Zašto stranka Republika? Pa stranka Republika je stranka koju pokreću ljudi koji su uglavnom nikad nisu bili politički aktivni. Prema statistikama koje imamo, skoro 90% članova nikad nije bilo u politici. Mi smo bili negdje drugdje. Kad je trebalo, branili smo ovu zemlju. Kad je to završilo, išli smo raditi, školovati se itd. Tamo smo bili uspješni, radili smo greške i svaki put smo bili uporni i ponovo bi pobjeđivali. Ja i u biznisu, pa kao i u ratu, bilo je svega. Ne pobjeđujete uvijek. Ali ova upornost nas je dovela svakdje. I u ratu, dobili smo Hrvatsku, i u poduzetništvu, vodili smo velike kompanije, evo i Gordana je tu, dakle, jedino privatno brodogradilište koje je uspješno, koje ne treba dotaciju od države. I vodi ga žena. Bravo, Gordana. Nama trebaju ljudi koji su dokazani, ljudi koji imaju srce i žar, da pokrenu Hrvatske iz ovog mulja u kom se sad trenutno nalazi. Naše sve institucije, kao što je Morisa rekla, su potpuno zarobljene. One ne funkcioniraju. Vi nemate nigdje primjer da zaista te institucije, kad ih pozivaju, vladajući bilo koji, lijevi ili desni, svi su oni došli iz istog korpusa finih političkih elita koje se njeguju već cijelo stoljeće. Mi nismo dio tih političkih elita. Mi smo imali težak život, borili smo se za sebe i gledali smo. Ovo se više ne može gledati. I zato pokrećemo političku stranku i na demokratski način ćemo tražiti sa ciljem da uđemo u izvršnu vlast i napravimo ove promjene, mi ćemo postići taj cilj kao što smo do sad postizali sve u životu. I to ćemo ga postići već na prvim izborima. Bićemo pametni, bit ćemo mudri, bit ćemo hrabri i bit ćemo uporni. Krenuli smo raditi, završit ćemo taj posao. I za kraj,
Pozivam vas da okrunimo završetak ove skupštine i da svi zajedno kažemo skupa: živjela Republika! Živjela Republika!